Dvije je stvari moj Bog od nas tražio, naš Bog od nas traži ako hoćete da nam grijesi budu oprošteni. Dvije stvari. Prvo, ako hoćeš da ti moj nebeski Otac oprosti, oprosti bližnjemu svome. A to znači da moraš početi od sebe. Oprosti sebi, oprosti bratu i sestri, o konačnici i Bogu. Jer mnogi su i na Boga ljuti. Zašto je moje dijete obolilo od leukemije? Zašto baš mene, Bože, kažnjavaš? Zašto baš o... Oprosti i Bogu. Počni od sebe. Jer tko sebi ne oprašta, tko sebe ne prihvaća, ne može ni bližnjeg do sebe. Sebi oprostit, čovjeku do sebe oprostit, neprijatelju oprostit, Bogu oprostit. To je prvi uvjet koji je moj Bog postavio pred nas. Što molite u molitvi Oče naša? Otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. To molimo. Oprosti. To je prvi uvjet. A drugi, ono što je rekao i Petru, ono što govori svima vama. Dođi i reci mi da me voliš i tvoji će ti grijesi biti oprošteni. Vrlo jednostavno. Jer ljubav opravdava sve grijehe.